Tijekom dana u cijeloj Bosni i Hercegovini se smiruje vrijeme i prestaju padaline koje su u protekla 24 sata prouzročile velike štete širom države i susjedstva. Oraš je Travnik pa sve do Trebinja zbrajaju posljedice nevremena, ali i regija. Ovako izgleda posljedica tuče u Hrvatskoj i okolici Županje. Samo 10 km dalje u Orašju stradale su neke ratarske kulture mjestimično pogođene tučom, ali generalno gledajući uz manje štete nego preko granice. Najveća šteta je nastala na poljoprivrednim usjevima, to jest na soji i kukuruzu. Znači, u večernjim satima bilo je 4 intervencije. Jedna intervencija je bilo zapaljenje zbog električnog kabla koji se otkinio i 3 intervencije ispumpavanja vode iz obiteljskih domova, to jest podruma. Lijeva i desna obala Save, evo vidite kako je to povezano, zapravo to je jedno područje, pa kad je vremenska nepogoda sa lijeve na desnu se prelije ili obrnuto, ovoga puta najviše je stradala susjedna Županja. Beograd je također usred noći preplavljen vodom i olujnim vjetrom. Nitko nije očekivao ovako snažan vremenski udar. Danas slika govori više od riječi. Nažalost, u Crnoj Gori je život izgubio turski državljanin koji je poginuo na gradilištu u Čanju zbog pada dizalice. U Trebinju je jaki vjetar čupao stabla koja su oštetila okolne automobile i kuće. 10 prijava su zaprimili u Centru civilne zaštite. Negdje smo djelovali odmah, negdje očekujemo podršku mehanizacije koja je neophodna da se to sanira, da se završi. U svakom slučaju smatramo da nije bilo pretjerane štete, što je najvažnije, nije bilo ljudskih žrtava. Do sada, s obzirom da je vjetar duvao 97 km na čas. Kada uzmemo da je od jutros od 5.30 do 10.30, palo 61,7 litara kiše po metru kvadratnom, što je premašilo prosjek za mjesec, mjesečni prosjek za jul koji iznosi 45,9 litara po metru kvadratnom. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda kažu kako je nevrijeme nanijelo velike štete na području triju županija, ali od srijede se očekuje nastavak ljetnih temperatura i vremena. Od srijede izgleda je postepena stabilizacija vremenskih prilika, praćena vedrim nebom i porastom temperature. Slabe padavine nisu isključene u popodnevnim satima u centralnim područjima zemlje do kraja radne sedmice. U dane vikenda prevladavaće pretežno sunčano i stabilno vrijeme. Neka mjesta, posebno na uz Savu i njezine pritoke, sada prate informacije s porastom vodostaja koji uz najavljeni prestanak oborina ipak ne bi trebao stvoriti dodatne probleme.